Dobro večer ekipa i dobrodošli u nove razgovore uz Patricu. Jako se veselim što ćemo večeras pričati o namjeri, odnosno o namjerama, i nekako ćemo je slikovito oblikovati kao sjeme nove biljke. Pozdrav, evo vidim neki mi već mašu. Neću danas pričati o tome sama, nego sa svojom gošćom Evom, koja dolazi sa profila Eva i Radost. Eva je psiholog, kreativni psiholog, ja bih to tako rekla. I ona zapravo nekako inspirirana kreativnosti i radosti života kreira odlične radionice sa ciljem da zapravo dublje spoznamo sebe. Ja ću je sad nekako pozvati o tehnički, obavit ćemo cijelu stvar, a dok nam se ona priključi, vi slobodno možete meni natipkati koja vama asocijacija pada kad kažem riječ namjera. Znači, što god, i ono što je prvo je najčešće, ajmo reći, najautentičnije, tako da slobodno tipkajte u komentarima. A mi idemo pozvati našu Evu. Čini mi se da još nije ovdje, ali ok. Aha, evo ga, stiže nam. Moram priznati da su mi baš palili ovakvi live-ovi, drago mi je. Evo je, evo. Tu sam. Bok, Eva. Bok, Marina. Službeno dobrodošla u Razgovore uz vatru. Nadam se da si se fino smjestila, da si pripremila neko fino pičence. Super. Čaj je kod mene u pitanju i da eto možemo u ovaj sljedeći sat pričati o namjerama. Hvala ti na dobrodošlici, hvala ti na pozivu i baš se veselim nekako da zajedno otvorimo ovu temu i da pričamo o njoj iz različitih perspektiva i da vidimo što možemo postići sa namjerama i kako ih možemo iskoristiti nekako za svoje dobro. Super. Moram se zapravo odmah nekako javno zahvaliti Ani Marić Kotenta, koja je zapravo nekako spona između nas dvije, i ona mi je zapravo rekla za tvoj profil, jer se njoj činilo kao da imamo dosta slične vizije, ali imamo različite na neki način alate i pristupe tome da zapravo približimo unutarnji svijet sebi samima i da nekako dublje zagrebemo ispod površine naših nekih, ajmo reći, ono, svakidašnjeg života. I onda kad sam zapravo otišla na tvoj profil, odmah sam vidjela da je to nekakav klik se dogodio i baš se nekako, evo, brzo se to realiziralo i kroz ovaj live. Ja bih rekla da je tada bila namjera već posađena, a danas je izrasla baš u ovaj naš razgovor. Tako je. Pa evo, za početak, ja bih voljela da sebe nekako predstaviš, možda da se predstaviš u nekih pet onako riječi, asocijacija koje bi tebe najbolje opisale, i da zapravo nam objasniš kako spajaš tu kreativnost i radost sa svojim kreartionicama, kako se ih ti nazvala. Pet riječi nije lako, vjerujem, nikome se strpati u njih, ali neke od njih, recimo, introvertirana, jesam, štreberica, nekad me bila sram, sad ponosna, kompleksna kao i većina nas, i zaigrana, i svoja. To je nekako moja vodeća namjera i moja vodeća vrijednost. Osim toga, psihologinja, praktičarka art terapije, to je nekako ono čime se bavim i ono što dijelim najviše na svom profilu. I moj cilj je zapravo pomagati drugima u osnaživanju, u otkrivanju tih bogatstva koje svi nosimo u sebi i otkrivanju kreativne snage koju opet svi nosimo u sebi. I ta snaga kreativnosti, kreativna snaga, kako god je zvali, je puno šira od onoga što najčešće doživljavamo kao kreativnost, koja je ono, ograničena na crtanje, slikanje, na jedan samo uski krug aktivnosti. A kreativnost je zapravo životna snaga, životna energija, sve što radimo je na svoj način kreativno. Sad samo mi trebamo prihvatiti
koju snagu tu imamo, koju odgovornost tu isto imamo i kako to možemo u svom životu primjenjivati da nekako stvaramo život po svojoj mjeri, na svoj način. Tako da moj cilj je pomoći ljudima, pomoći drugima, pomoći vama i podijeliti svoje putovanje da živimo što radosnije, imajući na umu da nema selektivnog doživljavanja emocija, dakle nema samo radosti u životu i da svi imamo onako jedno bogato, kompleksno ljudsko iskustvo. I da si moramo dopustiti sve nijanse života, sav spektar boja i doživljaja ako želimo živjeti život u punini. A nije li to cilj? Super si se to zapitala i objasnila. Jako mi se sviđa tvoj pristup općenito, ajmo reći, pojmu kreativnosti, jer dosta često sam nailazila u svojoj nekoj bližoj i široj okolini da ljudi sami sebe deklariraju kao nisam kreativan, a zapravo svi, to što si rekla sama, nosimo taj potencijal kreativnosti. Različite su manifestacije i nije nužno da samo to bude, na primjer, kroz nekakvu vrstu umjetnosti, nego općenito zapravo svako umijeće stvaranja je nekakva ta sila kreativne energije. I kad zapravo si to dopustimo, onda kad se ona jedanput pokrene, jednostavno nezaustavljiva je. I to mi se sviđa, ono, da eto, jednom kad si damo dopuštenje da možemo to, sve se nekako krene u tu neku našu korist, a onda korist i za druge ljude. Super mi je zapravo kako si obradila kroz svoje prijašnje radionice upravo i temu namjere i koliko zapravo ta jedna, pa ja bih rekla, riječ koja dosta česta je u osobnom razvoju, ti su i razvila čak na neki tu višu razinu same cijele radionice. Pa za početak me nekako zanima kako, znači često se susrećemo sa tim pojmom u osobnom razvoju, ali zapravo nikad ju na neki način ne definiramo i dublje se ne pitamo, ok, što je to uopće namjera? To se kao podrazumijeva, ali zapravo nikad ju nismo definirali. Pa kako bi ti opisala, može i slikovito, kako bi opisala namjeru, kako bi možda nekako evo, objasnila široj publici? Okay, ja ne pretendiram da imam ono jednu točnu definiciju namjere ili da je moj pristup jedini ispravan. A ja namjeru vidim kao, jako mi je povezana sa svjetlošću zapravo. I namjeru vidim kao fokusiranje svjetla na ono što nam je bitno i onda odluka o praćenju te svjetlosti. I zapravo namjera je nekako onda fokusiranje energije koje onda je popraćeno ponašanjem u tom smjeru. Namjera za mene ima tu komponentu otkrivanja šta želimo i mislim da je to ono ključna stavka i onda odluka, ok, od svih mogućih želja koje imamo i koje želimo biram ovu i idem u tom smjeru i onda ponašanje koje se nadopunjuje sa tim. Tako da to je nekako kako ja vidim namjere i stavila sam bila, kad sam stavila ranije reel i u radionici sam rekla da je to kao svjetionik. I mislim, to mi je isto nekako bliska metafora kao svjetionik koji smo si mi sami izgradili, svjetlo koje si mi sam, ono lampa koju si mi sami upalimo i odaberemo u kojem će smjeru ići, da nas podsjeća onda kad dođemo do mraka, kad dođemo do nejasnih dijelova, kad trebamo odlučivati, kad se trebamo sami rasvijetliti koji je zapravo to smjer koji mi želimo, da onda imamo to već onako u sebi nekako razjašnjeno i da onda možemo lakše odabrati taj put kojim želimo ići. Super, kao zapravo ko neki laser na neki način, ono, puno brže ćeš doći do, ajmo reći, određene točke kad znaš laserski koji je to smjer kojim želiš ići. Ja baš sam ovo zapravo lijepo usporedila sa svjetionikom. Ono što je meni prvo palo na pamet i zapravo kako sam onda nekako i kreirala tematski nadolazeći i ženski krug, da je zapravo na neki način to isto tako kao neko sjeme, kao neka klica koja onda s vremenom i baš to popraćena i akcijom i ponašanjem u skladu s tim, ta klica zapravo naraste u biljku, odnosno taj svjetionik nam pomaže da dođemo do
otoka s blagom, ja bih tako rekla. Ja bih samo se nadovezala to da mi je super zapravo da su to različite metafore i svako nekako nađe onu metaforu koja njemu odgovara. I to je meni ljepota ovakvog rada i rada kroz priče i rada kroz metafore, da svako od nas zaista ima priliku vidjeti šta mu bolje leži i šta mu onako bolje sjeda, šta za njega znači namjera, šta za njega znači sjeme, šta za njega znači svjetionik i milijun drugih mogućih metafora. I na taj način nekako našim unutarnjim iskustvima, unutarnjim doživljajima dajemo vanjsku komponentu, izvlačimo ih van i onda ih možemo pogledati iz različitih perspektiva, vidjeti nešto novo. Ok, šta je različito ako vidim namjeru kao sjeme i ako vidim kao svjetionik? Svaka slika ima svoje prednosti. Dakle, super mi je zapravo da nekako na taj način se vidi ta ljepota u različitostima. Super, super. Znam da si imala baš i temu radionice sukladno metaforama Tako i je, to da. mi isto zapravo super kako na taj slikovit način, prenesen način, možemo bolje približiti neki naš unutarnji doživljaj svijeta. A opet da, zapravo je razumljivo za onog koji nam je s druge strane. To mi je neka moć i zapravo i metafora i simbola koji su konkretno arhetipovi u mitovima, bajkama. I onda na neki način, jednom kad znamo s njima komunicirati, onda doslovno kao da promijenimo neki jezik uopće i doživljaja svijeta i kako mi te doživlje komuniciramo na van. A htjela bi ti zapravo samo isto podijeliti jedno razmišljanje, kada zapravo zavirimo u rječnik engleskog jezika, onda imamo zapravo namjeru kao intention, a pažnja je attention. I to mi je zapravo super bio nekakav mali ali veliki uvid koliko je zapravo potrebno, odnosno koliko namjera dolazi iznutra. Znači, nužno pogledati na neki način u sebe da bi onda osjećajući se došli do toga što na neki način je naša namjera i to je Je, super si to, super si to neki izdjela. klon. Da. Sad bi zapravo nekako postavila pitanje zašto je uopće dobro postavljati namjere? Koji su na neki način benefiti, odnosno imam tu i šalabahtera ako neko kuže da gledam sa strane. Zašto su zapravo namjere moćne same po sebi? Pa ja ću se nadovezati možda na ovaj dio koji si sad spomenula i o pozornosti, jer je povezano. Jer mi imamo ograničene kapacitete. I dakle, ograničene kapacitete što pozornosti, što djelovanja. I ograničene izbore koje možemo realizirati. Dakle, da možemo željeti bezbroj stvari, ali ostvariti možemo samo jedan dio njih. I to može zvučati depresivno, ali okay. Što prije prihvatimo to ograničenje, to zapravo bogatije možemo živjeti svoj ostatak života, bivajući svjesnima da smo ograničeni. Ok, kad smo ograničeni, na koji način želim provoditi to svoje vrlo ograničeno vrijeme i na što želim usmjeravati svoju vrlo ograničenu pozornost. Tako da jedan onda od benefita namjera je što moramo donijeti odluku. Znači, kad smo postavili namjeru, namjera je donesena odluka. I na taj način otpadaju sve one nekakve alternative, otpadaju sve druge opcije i oslobađamo energiju koju inače trošimo na mentalnu energiju ili vrijeme koje trošimo na razmatranje svih tih raznih opcija, odlučivanje šta ćemo dalje, šta nam je najbolje, šta bi bilo dobar sljedeći korak. Jednom kad donesemo odluku, postavimo namjeru, onda svu tu energiju koju imamo, svo to ograničeno vrijeme možemo usmjeriti prema realizaciji. To je zapravo onda vrlo moćno. Slažem se Da zato jer više ne rasipamo se na 100 strana i ne živimo u iluziji da nam je moguće sve ostvariti i koja nas zapravo drži na mjestu, nego odaberemo, ok, u svijetu puno mogućnosti, ove su mogućnosti meni najvažnije, ovo je meni prioritet sada u ovoj fazi i prema ovome želim ići i u ovom smjeru želim djelovati. Super, da, to povlači se s ovom i ono pitanje odgovornosti i na neki način toga da mi upravljamo životom, a ne o nama. I da na neki način
strateški planiramo, ali opet sa nekom namjerom koja dolazi prvenstveno iz srca. Tako, Ja ja bi se opet... zapravo često volim ponavljati, to čini mi se bitno ponavljati da mi stvarno ne možemo utjecati na sve u životu i da neko slučajno ne bi pomislio da kad pričamo o postavljanju namjera, da je to kao nešto, ok, mi ćemo samo postaviti namjeru i ostvarit ćemo i kao puf, evo, magija. Postoji puno toga u životu na što mi ne možemo utjecati, ali baš zato što postoji ono na što ne možemo i postoji ono na što možemo, imamo odgovornost utjecati na to na što možemo, ako želimo opet živjeti nekako ispunjene živote, živjeti sa smislom, doprinositi svijetu, imati osjećaj da stvarno onako živimo na svoj način i biti zadovoljni životom. I svjesno ga živjeti, jer Tako čini je. mi se ono da tu se radi taj switch u zapravo doživljaju svega onog što ti se događa. Kad vidiš, aha, svjesno promatram sebe, svoj unutarnji svijet, svoje emocije na kraju krajeva, i kad na neki način svjesno donosim odluke i namjere, to povlači puno taj drugi kontraefekt šta se nama na neki način vraća. Tako. Tako da, a namjera kao da je tu nekakva početna točka ili čak ono predkorak prije zapravo to što se spomenula samog ponašanja, odnosno naša ja. Imajući na umu da možda sve to što smo mi na neki način zamislili se ne ostvari, ali dali smo sve od sebe u našim okvirima što je moguće u ovom trenutku da doprinesemo da to sjeme namjere, da taj svjetionik nas dovede do točke možda koji nam je nekako najkompatibilniji, ako ništa drugo, u Tako ovom trenutku. da. Super, jako dobro zvuči i nekako, ok, imamo tu namjeru koju želimo postaviti. To može biti za današnji dan, za cijelu godinu, za neki naredni period. Koji su po tebi nekakvi, ja reći, pretkoraci? Odnosno, ako ćemo komunicirati našom metaforom sjemena, kako da pripremimo zemlju da ta klica zapravo padne na plodno tlo, ja bih rekla. Pa ako ćemo se držati ovoga sjemena i zemlje, ja bih rekla da je najvažniji predkorak zapravo dobar odabir sjemena. I opet se vraćamo na ovaj dio unutar bezbroj mogućnosti ili unutar bezbroj sorti voća, povrća, svega što može izrasti biljaka koje mogu izrasti iz sjemena. Postavljanje namjera zapravo zahtijeva da mi odaberemo, ok, ovu želim. I da vidimo iz te naše vreće sjemena, ok, što je to što zapravo želimo. I to je nekako ono ključno polazišno pitanje za postavljanje namjera. Što je to što ja želim? I ja bih rekla da mnogi od nas ili se nismo navikli pitati to pitanje, ili se nismo navikli dopustiti se zapravo da želimo to što želimo. I da je to jedna vještina koja zahtijeva vježbu u današnjem svijetu. Zaista stati sam sa sobom, osluhnuti taj nekako unutarnji glas, osluhnuti svoje unutarnje potrebe, osluhnuti sebe, stvarnog, ono, istinskog, autentičnog sebe i čuti, ok, što je to što zapravo želim. Što može biti sasvim drugačije od onoga što od mene želi okolina, obitelj, od puta na kojem sam do sada, od puta koji je lagan. Nije uvijek jednostavno prihvatiti svoje želje. Ali to je ključno pitanje. Dobro, što je to što mi zapravo želimo? I onda si možemo postaviti niz podpitanja. Ok, kako će izgledati to? Kako bi moglo izgledati to kad bi se ostvarilo? Je li to moja želja ili je tuđa želja? Ako nismo navikli slušati sebe, zaista moramo ona na prvim nekako malim stvarima odlučivati. To može biti jelovnik u restoranu koji nećemo promatrati sat vremena, nego ćemo, aha, šta je to što ja sad želim? Ok, jel si ja vjerujem da ću si odabrati neku stvar koja je za mene dobra i mogu li se nositi sa rizikom da ako odaberem u 5 minuta da možda mi neće biti najfinija stvar na svijetu, ali sam odlučila i preuzela odgovornost. To je nekako onako jedan vrlo, vrlo sitan i zapravo nebitan primjer, ali od tih sitnih i nebitnih stvari se jača ta vještina osluškivanja. Ok, šta želim sada, šta mi treba sada?
Super. Zapravo, prosti što te prekidam, ali jako praktičan primjer koji ono svakodnevno možemo trenirati maltene u svakom dijelu dana. Doručak, ručak, večera za početak. Da, i mislim i to kažem kao neko koji sam sebe zna doživjeti i drugi me znaju nekada doživjeti kao neodlučnu osobu, jer kao to je nešto na čemu ja radim, stvarno. Dakle, ne govorim to iz perspektive nekoga kome je to lako ili koji kaže kao, ma da, pa naravno da znaš šta želiš. Ne znamo jer je toliko faktora, toliko je utjecaja, toliko je zapravo otežano znati šta želiš, da moramo si uzeti malo odmak, uzeti si malo pauzu, reći ok, šta ja sada želim, je li to moja želja, kako će to izgledati, u kojem smjeru to može odvesti. I to je dakle odabir sjemena, ako se vratimo ovo. I pitala si me kako pripremamo zemlju onda. Ja bih rekla da isto tako kao što trebamo odabrati dobro sjeme, a dobro u ovom slučaju znači naše, ne ono nekako savršeno, nego naše, ono za koje imamo osjećaj da ga želimo vidjeti da izraste. Za zemlju bih rekla da isto tako trebamo vidjeti i kao prvo je li uopće naša ili pokušavamo saditi na tuđem zemljištu. I onda ćemo se iznenaditi kad nam neko dođe i pokuca i kaže sorry, to je moja livada. A mi smo posadili namjeru na tuđoj livadi i nemamo nikakvu kontrolu nad tim zemljištem. Zato zapravo trebamo vidjeti, ok, je li to unutar mog svijeta, unutar moje livade, unutar moje zemlje? I je li ta zemlja, je li ona rahla? Je li ona, ima li ona vlažnost? Ima li ona hranjivih tvari dovoljno da podrži? Ili krećem stavljati namjeru i svoje sjeme, namjere u neku zemlju koja ne može podržati nikakav život? Tako da, ja bih rekla da puno toga je u dobrom procjenjivanju, dobrom odabiru, u osvještavanju i osluškivanju. Ok, šta želim i koje su onda okolnosti koje to mogu podržati? Odlično. I zapravo ono što često recimo sam primijetila kod sebe kad gledam neke tuđe zapravo ili želje ili to što rade, da li to mene na neki način privlači ili se možda čak nekak i ljubomora, jer to znači da nemam to, a možda bi željela, iako na svjesnoj razini ne razmišljam da bi to htjela, ali zapravo ta emocija na neki način i ljubomore ili onog što me strašno privuče, a mislim da nemam kod sebe, zapravo jako dobro detektira i približava nas onome što možda stvarno želimo, ali eto iz nekog uvjerenja koji je negdje u našim slojevima psihe zapravo ni ne znamo da je to naša želja. To zbog okolnosti, zbog ne znam, možda doma u kojem smo odrasli i slično. I onda na neki način to smo uopće stavili, ono, potisnuli, ajmo to tako reći, nego nam se onda manifestira čisto eto kao, često zapravo možda kao potencijalna mala ljubomora. Mala ili veća, mislim, ljubomora stvarno može biti dobar orijentir i dobar nekako smjer. Ok, šta je to, na šta sam ljubomorna i šta to govori o meni? Koja je informacija koju mogu izvući iz toga? Super, super. Ok, zapravo to za zemlju je odlično, jako si lijepo to i spomenula si riječ blaga, a zapravo u slavenskoj mitologiji blaga je jako vezana za slavensku božicu Mokoš, koja nekako baš je obilježena tom blagom, a ona na neki način je i slavenska majka zemlja. To je zapravo onaj aspekt arhetipski koji upravo to. Znači, iz vlage se stvara novi život, iz te početne točke naše želje se onda stvara ta moć kreacije i stvaranja. I eto, ono, opet kroz jednu skroz neočekivanu temu se javila ta arhetipska slika koja zapravo podržava i već stoljećima zapravo živi kroz baš mitsku priču, ne samo u našem okruženju slavenske mitologije, nego općenito zapravo u velikoj većini drevnih civilizacija. Eto, tako. Što je snaga zapravo arhetipova i što je njihova moć i gdje oni na neki način zapravo sadržavaju elemente našeg iskustva koje onda možemo prepoznati, s kojima se možemo povezati, koje možemo podijeliti i kojima se možemo osjetiti da nismo sami i nekako naći u tim pričama
može ili podršku ili inspiraciju za neka rješenja ili za nove perspektive. I kad si spomenula sad mitologiju, super mi je jedan citat koji kaže da su bajke i mitovi su kao priče koje su lažne izvana, a istinite iznutra. I to mi je onako baš super opis, jer sadržava istovremeno nekako i upozorenje o opasnostima mitova i o njihovoj i njihovu moć. To je opasnost, ja bih rekla recimo da ako se uhvatimo za bilo kakav sustav, bili to arhetipovi, mitologija, šta god, ako se uhvatimo slijepo za njih i očekujemo nekakvo vodstvo od toga aspekta koji je lažan, uvjetno rečeno, to nas vodi ekstremizmu, vodi nas nekako opet predavanju svoje vlastite snage nekom drugom, nekom guru, nekom vodiču, čemu god. I vidjeli smo i znamo kako se to događa. A s druge strane, ovaj dio da je istinit iznutra je onaj dio koji prepoznamo i kao onaj osjećaj dolaska doma i onaj osjećaj pripadanja i kao ok, nisam sama, ovo je stvarno nešto vrlo ljudsko. Ovo nije samo moje. Ovo mogu podijeliti s nekim drugim, neko će razumjeti i postoje već one generacije ljudi koji razumiju to. Tako da to je meni super pogled zapravo na mitologiju i na priče. Super, mislim da mi sad mogli ući u jednu onako digresiju za sebe, ali jako, jako se lijepo zapravo to nekako objasnila, jer upravo to, mene to intuitivno i privuklo baš mitovima i bajkama, kada sam zapravo vidjela da njihova moć i čarolija počinje kao ono u kazalištu, kad se zapravo zastori otvore, a mi ih često doživljavamo na način da gledamo predstavu upravo sa spuštenim tim zastorima, ni ne znamo zapravo koja predstava se događa iza njih. Tako da s te strane na neki način interpretacija doslovno i bajka i mitova povijesno ili baš što si rekla na neki način što može se i povezati sa nekom dogmom kao da taj potencijal zapravo tih arhetipskih priča samo se ovako spušta prema dolje i ne zaživi u onoj punoj punini, ja bih to tako rekla. Evo, Ana nam isto kaže, ajme, ovo je genijalno sa objašnjavanjem vrijednosti i opasnosti mita. Da, apsolutno, imaš toliko slojeva da jednostavno, ono, ko Pandorina kutija, ja bih to tako rekla. Samo ima sloj po sloj, se treba onako postepeno otkrivati. Ali, voljela bi da se mi sad vratimo na našu temu namjera. I ok, da, znači sad dolazimo do tog samog koraka sjetve i koji su tvoji nekakvi možda, koji su generalni i tvoji ujedno najdraži načini kako možemo, ajmo reći, zasaditi to sjeme, odnosno postaviti namjeru. Je li to uz pomoć pisanja, crtanja ili nekog trećeg načina koji je recimo tvoj, ono, kojeg inače koristiš? Pa ja zapravo najviše volim kombinirati i modalitete i sigurna sam da i sama znaš i svi koji ovdje prate da znaju da uvijek postoji. Pardon. Nas. Da postoji niz različitih metoda kojima možemo doći do istih stvari. Tako da ja volim kombinirati pristupe baš zato jer mi se čini da na taj način dobijem nekako na najbogatije iskustvo. I htjela bih zapravo napraviti jednu malu razliku između toga postavljamo li namjere za nešto što je recimo kratko, što se događa sad neposredno ili kratkog je trajanja, ili za nešto duže. Sad uzet ću primjer, evo, Ana je taman bila rekla svojim sudionicima na radionici ili kad ja na radionici kažem kao ok, koja je namjera s kojom ulazite u radionicu. Tu mi postavljanje namjere može biti samo ono stati na par udaha, izdaha, osjetiti, ok, šta je to što ja želim i koja je energija s kojom ću ući u ovo i kako ću ja doprinijeti ovome, s čim ću ja postojati sad u ovom iskustvu. I to može biti prije razgovora sa kolegom, sa šefom, sa partnerom, može biti prije druženja sa djetetom, prije sastanka, dakle,
prije bilo kakve, koliko god kratke aktivnosti, mi možemo postaviti namjeru i odlučiti, ok, s čim mi ulazimo u ovo iskustvo. I onda su to ti nekako kratki, neposredni procesi. Dakle, onda neću izvaditi tekisu iz torbe i kao, samo da se mi malo zapišem namjeru. Dovoljno je samo zastati i osvijestiti. A ako pričamo o postavljanju namjera kao nekakvom projektu ili za neki projekt, za određenu fazu, kao što ti ovdje kažeš za proljeće, dakle za ovo razdoblje kad se kao budi taj proljetni ciklus, i ja radionica koju sam radila postavljanje namjera za godinu, ili za ovu fazu karijere, života, šta god, onda recimo vision board ili ti mape želja mogu biti dobre stvari, znači listanje časopisa i vađanje onoga što nas privuče, bez nešto puno kombiniranja, ok, zašto je sad ovo, šta me sad privlači, šta ću s ovim, nego vađanje, samo ono, praćenje čiste znatiželje, čiste privlačnosti. I onda tek izrada, ok, kako ću ja to strukturirati u nekakvu sliku, recimo. I onda ja volim raditi kombinacije iste slike, koje su asocijacije koje vidim. Znači, prebacujemo se zapravo stalno iz slike pa u riječi. Pa kad navedem neki niz riječi ili napišem ono slobodno, raspišem se šta ja vidim u toj slici, kako to može biti povezano sa namjerama, ja to opet mogu nacrtati. Kad nacrtam, ja opet mogu dati naslov toj slici. Znači, to je jedan bezbroj mogućnosti gdje mi to možemo nadopunjavati, isprobavati, ok, kamo me sad vodi. Kad nacrtam, ja mogu odplesati to. Ovdje, dakle, dobar je prijedlog kao Pinterest, može biti super. I može, dakle, možemo u digitalnom obliku to raditi, možemo izrazivati. Ja malo sam sklonija možda ovim analognim oblicima, u smislu, ima jedan dodatni taj dio aspekta, ono, rukom, trganje, rezanje, ljepljenje, pisanje, a opet može se nadopunjavati sa digitalnim. Ako nemamo mogućnost sa časopisa ili ako sam negdje na putu, bilo gdje, znači možemo iskoristiti vrijednosti i jednog i drugog. Tako da kad pitaš na pojezu kako postavljamo, ja kombiniram, dakle, slike, riječi, pokret, u kojoj god kombinaciji koja mi u tom trenutku paše. Tako da, htjela sam još samo nadovezati i reći, namjere nekako isto mogu biti generalne, nekako ona moja namjera u životu, kako ja želim se kretati kroz život. Jedna moja namjera je uvijek nekako biti svoja i pronalaziti taj svoj put i živjeti autentično. I s druge strane, postoje ove specifične koje su za nekakvu konkretnu situacijom. I onda možemo to nadopunjavati, vraćati se opet nekako na vision boardima i vidjeti, okay, što se promijenilo, kako sad mogu namjeru svoju postaviti. I namjere ne mora biti vječne, mislim, njih uvijek možemo prilagođavati. Super. Evo, vidim u međuvremenu, Pinterest je meni super za složiti i staviti na lock screen, super kao nekakav reminder. Recimo, meni osobno, ja jako volim raditi mentalne mape, i to baš isto to što si rekla, vidim vrijednost u tome da uzmem olovku i papir i da počnem šarat, vizualno razmišljam na jedan način, opet s druge strane volim tu neku strukturu, a mentalna mapa mi baš daje jedno i drugo, i ono, iz jedne točke zapravo nastane ono cijeli taj cvijet koji može samo mogu dodavati laticu po laticu, tako da ono, jednostavno imam jako puno mentalnih mapa i stvarno neke su zaživjele puno godina kasnije, ne nužno u vremenskom periodu kada si ja rekla, ha, to će se sad sigurno dogoditi, ali u tom trenutku, sad znam, nisam tad, to sam radila čisto iz neke nesvjesne želje, ali stavila sam jednu ideju na papir i zaboravila na nju doslovno. I sad kad zapravo malo analiziram se život retrogradno, onda skužim da zapravo neke stvari iz prije par godina se realiziraju, a nisam ni znala možda da je namjera bila postavljena već nekad davno i zapravo stavljena na papir. Da je sjeme nekad tada zapravo stavljeno u zemlju. Da, ali ono, eto, jako je zanimljivo to pratiti. S druge strane, ono, radiš te sve korake, ali zapravo pustiš
ono, opet neki taj dobar balans, znači ti radiš na tome i cijelo vrijeme, znači nije da čekaš da se to dogodi samo od sebe, ali s druge strane postoji taj dan tač čarolije koje te na neki način ono samo podržava sa nekim ono evo pa i novim ljudima u životu, novim prilikama, stvarima koje ne mogu doći iz uma da zapravo podrži taj rast tog sjemena, ajmo reći Tako, na da. neki način. Super. Ok. Ima li na neki način razlike kada postavljamo namjere u grupi, odnosno kad i dijelimo samo za sebe. Rekla si sama da postavljaš namjere na početku svake tvoje radionice, Ana isto na početku sad programa. Isto tako i u našim krugovima, bez obzira na ovu temu koja nam je zapravo sad generalna za ovaj ženski krug, svaki zapravo započinje sa postavljanjem namjere. Pa koja je zapravo neki način razlika postavljanja namjera u grupi i samo za sebe? Pa bi isto rekla, imaju različite snage, to jest različite nekako ono, prednosti i jedno i drugo i u različitim situacijama će neko ih možda odabrati. Ono što ja vidim kao prednosti postavljanja namjera u grupi je opet ta nekakva dodatna odgovornost, dodatni recimo accountability. Kad izgovorimo, dodatna snaga koju dajemo kad izgovorimo našu namjeru u grupi i kad zapravo toj namjeri damo nekakav njen život izvan nas samih. Kao da je to jedan još ono glas povjerenja da nam je to zaista bitno. Još jedno stajanje iza toga i kao odluka, ok, ovo mi je bitno i iza ovog želim stajati. Tako da ima moći i u tom glasnom izgovaranju i u dijeljenju, dakle, generalno sa grupom, u rađenju sa grupom na namjerama i uz to neko drugi može biti inspiriran istom tom namjerom, može dovesti do povezivanja, do ostvarivanja nekakvih zajedničkih ciljeva, zajedničkih projekata ili jednostavno do podrške opet ovaj dio nisam sama koji nam je svima toliko bitan, do tog prepoznavanja kao e, hej, okej, okay, ti si ona, moja osoba, razumijemo se. I to je sve jako vrijedno ako namjere podijelimo u grupi. S druge strane, nekakav privatni proces postavljanja namjera opet može biti jako bitan i tamo se namjere događaju u svom tempu. To postavljanje namjera nekako idemo u svom tempu, zaista slušamo sebe u tom procesu i pratimo svoj ritam. I ima nešto intimno i onako ima nešto intimno i pomalo sveto u tom privatnom postavljanju namjera, iako to kao gledam kao neki no pupoljak koji zaštitimo onda od zime, od mogućih nepovoljnih vremenskih uvjeta, što opet ima svoju snagu. Tako da sad je opet na svakome da vidi kad mu u kojem trenutku šta više odgovara. I možemo kombinirati jedno i drugo. Za jedno raditi u grupi, za nešto drugo raditi privatno. Tako da nikad ne moramo isključiti neku opciju u ovom slučaju. Super, da. Često razmišljamo ili, a zapravo uvijek i. Mogu ti reći da ja sam se često znala naći u situaciji da kad podijelim to nešto što dugo želim i odnosno planiram, kada to podijelim s drugima, onda automatski na neki način kao da se više obavežem da se to stvari, kao da sama sebe onda tim dijeljenjem u grupi kao malo puštam da se to dogodi. I to je baš primjer o zadnje knjige koju sam sad napisala, koja na kraju postala paket. Znači, doslovno sam ja rekla, ok, sad je vrijeme da ja to obznanim van, iako nisam još ni krenula pisat, ali sam znala čim ja to tako dajem obećanje javno, pa onda i sebi, da ću u tom trenutku nešto što već sam priželjkivala godinu dana, da će se to dogoditi. I na kraju se dogodilo. Tako da, Često eto. to tako i bude. Ja bih samo htjela dodati još jednu perspektivu koja se isto zna nekad dogoditi, a to je da, koja je kao negativna strana toga, a to je pak da nekad kad objavimo kao da smo, imamo osjećaj kao da smo to napravili, a zapravo nismo. I kao na taj način smo si malo smanjili taj pritisak koji raste u nama, ok, nešto želim, želim, želim i sad sam to objavila i kao
time sam se pomaknula prema realizaciji, što jesmo minimalno, ali nismo zaista napravili nekakav konkretan korak. I ovo kažem čisto, ako postoje ljudi ovdje koji slušaju ili ako se kao prepoznaju u tome, da znaju da se i to zna dogoditi, da to nije onda problem u vama, nego da i to isto treba znati i osluškivati sebe, treba poznavati sebe. To je opet ulazimo u ovaj dio zašto je važno poznavati sebe, da bi znali eventualno predvidjeti kad ćemo reagirati na koji način. Jer nekad i nekome javno objavljivanje će biti ta motivacija koja treba, a nekad i nekome će biti buđenje buntovnika koji će reći, znaš šta, ok, sad sam objavila, ali baš me briga, ja sad to neću napraviti. Mm-hmm. Tako da vraćamo se na ovu potrebu slušanja sebe, stupanja u kontakt sa sobom i poznavanja, ok, koji je smjer i koji je pristup koji će meni najviše pomoći. Super, da. To je zapravo nešto što je cijelo vrijeme paralelno, mi se čini. Ono. Aha, dobro, možemo da idući korak. Super. To zapravo stižemo do korelacija sa željama i ciljevima. Pa šta na neki način bi po tebe bilo, znači, razlika između, imamo konkretnu namjeru, imamo želju, imamo cilj? E sad, to su nekako pojmovi koje svi mi koristimo. Ma ne, baš, nisu baš sinonimi, ali često ih isprepličemo i različiti ljudi različito definiraju. I onda ja kad sam razmišljala nekako i o željama, i o namjerama, i o ciljevima, inače i za radionicu, inače i za jednostavno pristupanje tim temama, ja ih gledam otprilike kao nekako jednu sekvencu. A to je da imam opet bezbroj želja. Znači, bezbroj želje i bezbroj mogućnosti. I mi možemo željeti jako puno toga u životu. Što ne znači da ćemo prstom maknuti da išta od toga ostvarimo. Dakle, želja je jednostavno onako privlačenje, privlačnost koju osjećamo prema određenoj stvari, osobi, čemu god. I onda kad donesemo odluku o djelovanju, kad donesemo neku odluku izbora i kad odbacimo sve alternative, onda se pomičemo zapravo prema namjerama. I namjera je ta kao želja sa odlukom o djelovanju. Mm-hmm. I tu preuzimamo odgovornost i tu postavljamo nekako taj smjer i kažemo, ok, ovo je nešto do čega mi je dovoljno stalo, da ću se i ponašati na taj način, da ću to pokušati ostvariti. A onda bi cilj bio nekako kao rezultat koji želimo postići. I potrebna nam je namjera da bi došli do određenog cilja. E sad, ja vrlo iskreno, ja imam malo averziju prema ciljevima i prema načinu na koji se oni najčešće postavljaju i kako ih najčešće definiramo. Ali recimo za potrebe ovoga da kao cilj nešto, rezultat koji želimo. Idealno donesen onako iz srca sa imanjem, uzimanjem u obzir emocija, sa uzimanjem u obzir nekako različitih perspektiva, ali i rezultat koji želimo. Razlika između namjere i cilja je, namjera je puno više pod našom kontrolom. Cilj ne možemo utjecati najčešće na to kako će se on točno ostvariti i hoće li se ostvariti, ali možemo utjecati na to s čim ću ja ući u proces, s čim ću ja ući u određenu situaciju. I onda namjera je nekako uvijek u sadašnjosti, a cilj je uvijek u budućnosti. Ili eventualno u prošlosti ako smo ga ostvarili. Ali dok se nikad nije u sadašnjosti. Tako da namjere su po meni tu možda najvažniji korak tog procesa. Jer na njih možemo utjecati, imaju tu komponentu i želje i djelovanja i pomiču nas onda prema toj željenom rezultatu, toj željenoj destinaciji. A opet, važne su i samostalno kao proces. Važna je ta kvaliteta procesa. Važno je kako ulazimo. Kao važno je kako živimo trenutak do trenutka, kako živimo u sadašnjosti, jer je sadašnjost sve što imamo. Super, odlično zapravo. To. Super, baš si mi otvorila neku perspektivu razmišljanja, zapravo da je namjerna spona između želje i cilja na neki način. Da. I To je ono, baš zapravo, ja sam uvijek zapristavljala prije, znači uvijek mi je recimo namjera pa želja pa cilj, u smislu koliko ću se ja potruditi da stvarno se nešto realizira,
Ali ova tvoja perspektiva zapravo totalno mi mijenja pogled. Da, i zapravo ono, super, super, totalno, otvorio se jedan novi prozor, ajmo to tako reći. Daj da malo pogledam, samo da ne zaboravim neko pitanje. Ok, tako je, da. Znači, ima ona naša poslovica, put do pakla po ploči dobrim namjerama, i to je nešto što zapravo, tu se riječ namjera ono, najčešće spominje u tom kontekstu poslovice. Kako bi tu uopće interpretirala, protumačila? Znači, tu nekako onda dolazimo do pitanja, ili je stvarno namjera sama po sebi dovoljna? Pa ja bih tu poslovicu nadopunila i rekla da kao put do pakla je popločen dobrim namjerama bez realizacije. I tu je onda ovaj odgovor kao je li namjera sama dovoljna? Nije. Dakle, bez djelovanja, bez ponašanja, nema željenih promjena, nema ostvarivanja ničeg što želimo. Tako da ja mislim da taj aspekt kao puta do pakla je ono kad imamo samo namjeru. I samo namjeru i stanemo samo na namjeri. Tu je recimo meni zanimljiva razlika između želja i namjera, a to je da kao namjeru ne možemo postaviti nekom drugom. Mi možemo željeti za nekog drugog nešto, možemo željeti od nekog drugog nešto, ali ne možemo postaviti namjeru da će ta osoba to napraviti. Ili recimo ja mogu željeti mir u svijetu i želim, ali ne mogu postaviti namjeru mira u svijetu. Mogu postaviti namjeru da ću donirati, mogu postaviti namjeru da ću, dakle, da ću se suočavati sa recimo sad ratnom krizom na način koji mene ne uništi, a drugima doprinosi. Mogu postaviti dakle namjeru da ću se baviti aktivizmom ili bilo što drugo, ali ne mogu željeti da mir bude sam od sebe. To je taj aspekt namjera je ono na što možemo utjecati i na što ovisi o nama. A Super. da bi to ostvarili je važno to djelovanje. Evo Ana kaže kao popločen dobrim namjerama koje želimo nametnuti drugima. Da, to može biti jedan od aspekata nametanja naših namjera pak drugima. Da, i uvijek tu dolazimo zapravo do tog ključnog momenta, to je integracija riječi i djela. Da. I ako to nije u sinergiji, namjere same po sebi padaju u vodu. Tako da super mi je kako postoji ta slojevitost Da. želja, namjera i ciljeva kad stvarno dublje zagrebemo, što je nama i neka početna točka razmišljamo, dublje zagrebemo ispod površine. I neko će možda reći da su to kao da je to raspravljanje o riječima ili da je to semantika ili nešto, ali nije, jer važno je osvijestiti opet šta nama znači želja, šta nama znači namjera, kako se kod nas očituje život u skladu sa određenom namjerom ili ne. I onda to nisu samo riječi, nego je to način na koji živimo svoj život, odluke koje donosimo za vlastiti život i odgovornost koju preuzimamo ili ne. Tako da daleko od toga da su samo riječi ili samo pojmovi. Apsolutno, i baš to, znači možemo trenirati na malim stvarima, u situacijama kad želim nešto jesti ili na velika, koji je moj, ne znam, idući posao Tako je, da. želim baviti. Pa ajde da te onda pitam koja je tvoja nekakva namjera za dolazeće proljeće, želja, cilj, znači možeš reći sve ili nešto što evo ti dolazi ovako iz srca. Pa ovako, ja sam sebi bila za ovu godinu postavila namjeru ekspanzije na neki način, a u smislu širenja mogućnosti koje vidim i širenja kao zone u kojoj se usudim djelovati i nekako mi je to usko povezano sa hrabrošću. I kao nekakvo navjerovanje i jačanje te vjere da onako mogu raditi teške stvari, mogu proći kroz teške stvari, mogu proći kroz neizvjesne stvari. Što je super mišić za vježbati u ova vremena. Tako da je meni konkretno za ovo proljeće mi je zapravo namjera otvorenost. I namjera mi je otvorenost nekako sasvim još novim iskustvima i novim mogućnostima. Privatno kao obitelj imamo neke stvari koje istražujemo. Poslovno zapravo se želim otvoriti još nekim novim mogućnostima
suradnje, rada, novim uslugama zapravo koje mogu ponuditi, koje nisu toliko konvencionalne. I nekako se dopustiti zaista igru u tome kako ja pomažem drugima da dođu do radosti, kako pomažem drugima da, da iskuse svoje boje života, da se mogu nositi sa time. Tako da otvorenost je tu jedna od mojih ključnih namjera za proljeće. I kao da, comfort zone is where dreams go to die. Da, zona komfora ima svoju vrijednost i ja sam obično protiv velike kritike zone komfora, jer zona komfora je ono što nam omogućuje, u zoni komfora je naš živčani sustav na miru i to nam omogućuje kapacitete, građenje kapaciteta da bismo se onda nosili sa izazovima. Tako da zona komfora je jedna super stvar, ali nije super ako je to jedina stvar. I nije super ako je ne širimo. A zonu komfora zapravo možemo širiti i možemo kao onako malo povećavati taj krug i dolaziti u iskustva gdje nismo nije nam tako komforno, ali nismo izbezumljeni od straha. I to je tako. Tako da, je, sve je balans i je, razumijem se. Baš sam htjela reći. Znači, meni je jedna valja top 5 vrijednosti općenito životnih balans. Jednostavno, nijedna krajnost i da smo stalno van komfort zone, stalno unutar, jednostavno nije dugoročno zdravo za naše biće, pa i za naše tijelo. Tako da, samo jednostavno detektiranje i prepoznavanje u kojem smo sad trenutku i onda to zapravo nekako povezivanje. Aha, to je ono što mi je sad potrebno ili želim ili imam kapaciteta da proširim uopće tu komfort zonu. Jer nekad stvarno nam je potrebna regeneracija i taj mir unutar komfort zone, samo je ta detekcija na neki način bitna, jer kažem, ja često sam znala tu pregorjeti. Uh-huh. Ne osluškujući baš dublje potrebe tijela prvenstveno. I to je taj dio na koji se vraćamo stalno, na tu potrebu za kontaktom sa samim sobom, za potrebu za slušanjem sebe i za razumijevanjem sebe, za time da čujemo te impulse, da ih znamo interpretirati, da znamo da li je sad, da li imamo potrebu recimo za odmorom ili imamo potrebu za bijegom. I ta stvar, te dvije stvari mogu izgledati identično na van, nekakvo povlačenje, a u jednom slučaju će nas izgraditi i nekako ćemo se regenerirati za novo cvjetanje i zaista ćemo napuniti baterije, a u drugom slučaju ćemo se istim tim povlačenjem si podržati uvjerenje da nismo dovoljno dobri, da ne trebamo se usuditi, da ćemo biti neuspješni i otići u sasvim drugom smjeru. I ako ne znamo slušati sebe i ako nekako ne izgradimo praksu od tog slušanja sebe, nećemo moći donositi dobre odluke za svoju dobrobit. Apsolutno, apsolutno. I to što si ti nekako spomenula prije, to su isto stvari koje ne naučiš, nego i stalno samo treniraš. Znači, da. Možda ja osobno na nekakav teži način sam došla do toga da shvatim da je ključ u balansu. Jer baš to, znači, uvijek sam na neki način bila u krajnosti, a s druge strane bježala od te krajnosti. Mm-hmm. Tako da, i to je ta nekakva igra života. I ako ju pogledamo sa uzbudljivosti, onda nam može biti super. Kaže Ana, izlazak iz zone mora biti u našim vlastitim terminima. Upravo to. Kao što evo uvijek gledam prirodu kao jednog velikog učitelja za naš osobni život, nije uvijek proljeće, nije uvijek zima, nije uvijek ljeto, jesen, nego je zapravo sve u nekom plesu i u nekoj različitoj dinamici. Tako, apsolutno. Super i sa nama. Imaš li kakvu namjeru možda raditi neke nove radionice, šta po tom pitanju će ponuditi tvoje proljeće? Pa moje proljeće nudi, nije novo, ali ponavljat ću radionicu Mapa radosti, jer mislim da je super kao nekakva podloga za to kako vidjeti više radosti oko sebe i šta je uopće sve radost, jer isto kao i kreativnost i radost često doživljavamo u jednoj uskoj definiciji, a ona može biti puno više toga i možemo je doživljavati puno više nego što mislimo. Tako da mapa radosti je u planu, a dugoročnije zapravo u planu mi je ciklus radionica
U planu mi je online program o radosti. Idealno jedan ciklus posvećen mamama i majčinstvu i nekako majčinstvo kroz art terapiju. To je nešto što bi zaista voljela se pozabaviti i mislim da može biti iznimno, iznimno bogato i plodno, plodno tlo za rast, za klijenje. Tako da, ako nekog ovdje sluša, ako vas zanima, javite se, jer kao zaista mi je to onako jedno od velikih želja da u nekakvoj skoroj budućnosti ponudim i to. A dalje vidjet ćemo. Odlično. Sama emocija radosti na neki način nije baš prigodna za proljeće, jer općenito sve proučavajući i naše stare običaje, jednostavno nit koja se proteže kroz cijelo ovo zapravo naredno doba i upravo radost, veselje, na neki način uživanje. Tako da mislim da si to jako dobro uskladila jedno s drugim. Super, evo, namjere su prisutne i na dočeku slavenskog proljeća sad u petak, kad mislim da će zapravo ovaj naš razgovor biti itekako vrijedan, ne samo za ovaj nadolazeći petak, nego i u buduće, za sve one koji zapravo žele postaviti namjeru na dnevnoj bazi ili u sklopu evo, i ovakvih nekih, ajmo reći, ili programa, radionice i slično, nekih edukacija, jer vrlo vjerojatno će rezultati biti puno, puno na neki način specifičniji i, ja bih rekla, kvalitetniji. Eva, meni je bio odličan razgovor, imam baš onako, baš zapravo sam napunila materije i mislim sad mi je tu ovako odmah u vidnom polju, pričali smo sat vremena i meni je prošlo jako brzo i odmah ću proglasiti ovaj live jako vrijednim jer osobno sam saznala, onako dobila neke nove uvide što ono je moja bila namjera za ovaj naš današnji razgovor uz vatru. I ono, nekako bi ti se zahvalila na tvojem vremenu. Hvala tebi na pozivu, hvala tebi što otvaraš i ove teme, što stvaraš, što vodiš krugove i nekako zaista mislim da nam je u tom povezivanju i je i kolektivna radost i drago mi je da se to širi i da možemo svako iz svoje perspektive i svojih talenata doprinositi tome. Kako ti, kako ja, tako zapravo i svi vi koji ste bili ovdje i hvala vam, drago mi je da vam je bio dobar live. Tako da nekako dijelimo radost, povezujemo se i postavljamo namjeru radosnog, autentičnog života. Moja mi je super. Evo, Andreja, hvala vam na ovom live-u, bilo je baš poučno. Razmišljala sam malo namjera i dobila sve odgovore. Tu sretno dalje, hvala ti puno, Andreja. Pogotovo, eto, kad se rodi ovako plod namjera, to je win situacija. Bar jedno mjesečno, kaže Ana, vas dvije. Mjesečno podcast, svašta može. Podcast, evo, vidim da se ovo grana, super. Ja evo priželjkujem neko novo druženje, vidjet ćemo na koju temu. Hvala puno na vašoj pažnji, odnosno na pažnji ono koji će gledati kasnije ovaj live i vidimo se u nekom novom. Ako ćete imati još nekih pitanja o namjerama, o radosti, znate gdje me naći, Eva i Radost. I ja se veselim nekakvim budućim druženjima i vjerujem da se vidimo i u nekom ženskom krugu u budućnosti i bit će mi vrlo drago da ponovno surađujemo. Odlično, odlično. Uživajte svi u večeri i eto, do novog live-a vidimo se. Pozdrav svima! Eva, bok, bok!